Ja redovno proučavam portal Poslovno. Vidio sam nagradnu igru, a znate kako se veli, ko igra tak dobiva. U ovaj projekt smo ušli kako bi se približili poduzetnicima i menadžerima gdje želimo predstaviti naše proizvode i usluge. Iskoristili smo auto za nekoliko različitih stvari. Prvo, žena mi je rodila prije 6 mjeseci i stalno je zatvoreno doma, ja ću je otfurati na izlet sada u nedjelju u Zagorje. A sutra ćemo malo vjerovatno do grada i to. Ona je velika ljubiteljica raznih automobila, a ja u principu sam s autima vrlo komotan, tako da sam siguran da će joj se sviđati ovako voziti u jednom ovako lijepom, interesantnom i novom automobilu. S ponosom možemo predstaviti najnoviju Kugu koja je moćnija, elegantnija i stiliziranija nego prije. Nova Kuga se odlikuje najnovijim tehnologijama gdje posebno se ističe sa najnovijim tehnološkim dostignućima u pogonu na sva 4 kotača koji se prilagođava svim uvjetima i terenima. Pa auto vrlo ozbiljno izgleda. Moderno, usudio bi se reći pomalo svemirski. Ponosni smo što možemo predstaviti najnoviju tehnologiju otvaranja predložnika gdje je dovoljno nogu maknuti ispod stražnjeg odbojnika kako bi se predložnik otvorio ili zatvorio. Također predstavljamo novi sync sustav koji na glas čita vaše tekstualne poruke te daje kontrolu nad svim sustavima u vašem vozilu. Baš sam se veselio stvarno da malo vidim kako se auto ponaša u tom jednom obiteljskom dijelu. Po ovom do sad vidim da je ovo lijepo, udobno, znači to je auto s kojim bi se mogao zamisliti da provedem u njemu nekoliko stotina tisuća kilometara, koliko ja u stvari i provodim u jednom vozilu na bazi 3-4 godine.